Lijepi pozdrav, pozdravlja vas Manitya Guru Svatika Ananda. Jedno pitanje. Da li znate kako nastaje ljutnja? Kako nastaje bijes? Odakle dolazi? Kako se razvija? Začudno, ali ona se razvija iz tuge. Znači u jednom trenutku u svom životu kad smo bili prilično mali, kada smo imali jednu određenu percepciju, kada smo se suočili sa nečime što je bilo izvan dosadašnjih naših iskustava, gdje smo ostali tužni zbog nekog događaja, zbog što nam je neko nešto rekao, donio nekakvu odluku, mi smo tada ostali sa osjećajem tuge. Tijekom godina taj osjećaj tuge se polako transformira naravno u bespomoćnost. Bespomoćnost se razvija u ljutnju, ljutnja se razvija u još veću ljutnju i onda naravno i u ono najgore, a to je agresija. Agresija onda nastupa prema vani. Znači sve što je ono oko nas imamo percepciju da nije po nekim našim mjerilima, da ne osjećamo ili ti ga osjećamo da je to dobro, ali mi nismo dovoljno dobri da bismo uživali to dobro, da li uspjeh, da li ljubav, da li prijateljstvo. Znači sve zbog nekog događaja iz ranije mladosti koji može biti povezan sa onim sa kojima smo dijelili taj svoj život. To su obično mama i tata. Znači kad nam se desi nekakav događaj kojeg mi ne možemo dovoljno dobro percipirati, odnosno percipiramo ga na jedan način i onda taj način zatomimo unutar sebe, zatvorimo, zapečatimo, stavimo pod tepih, zakopamo duboko da bismo ga zaboravili, jer u tom trenutku kada je taj trenutak nastao bio je previše bolan. A bio je bolan zato što smo ga razumjeli na jedan način. Na jedan način koji je tada nama bio dostupan. Međutim, problem je u tome što mi taj osjećaj koji mi nazivamo, koji Swamiji naziva incompletion, a to bi se moglo prevesti kao necjelovitost. Znači taj jedan dio u nama nikad ne odraste, nikad ne razvije se, nego ostaje na onoj razini zapečaćen u onoj tuzi, u onoj ljutnji koja kasnije kroz život se pretvara u agresiju. Naravno da prva agresija je prema nama samima, a onda naravno i prema buntovništvu, prema svemu što je vani. Da bismo mi to iscijelili, Swamiji, naš guru Paramahamsa Sri Nityananda, prije svega nam daje mogućnost da mi to spoznamo. Da mi spoznamo odakle dolazi ta ljutnja, odakle dolazi ta agresija, samodestrukcija, naravno i sumnja u sebe. I sumnja i odbacivanje i mržnja. Da spoznamo odakle dolazi kako bismo mogli taj dio iscijeliti, ocjeloviti. Znači taj dio koji sam za sebe postoji negdje u prošlosti, međutim on je nastao u prošlosti, ali nam sjedi u sadašnjosti i onemogućuje nam da stvaramo budućnost. I sve odluke donosimo u našem životu temeljene na tom iskustvu koji se onda dokazuju i ponavljaju tijekom odrastanja i tijekom života. Tako da nas taj dio nikad ne napušta dok ne dođemo do gurua, do Paramahamsa Nityanande, koji nam je dao mogućnost da mi to sagledamo, da mi proživimo taj trenutak ponovno, da bi izgubio moć nad nama, da bismo mogli početi novi život na novom načinu razmišljanja. Pojednostavljeno i temeljito to možemo odraditi na sljedećoj radionici koja se naziva Kalpataru, gdje kada se oslobodimo takvih emocija koje su u nama zakopane, a koje su prouzrokovane
događajem iz rane mladosti, tek onda možemo na tim novim spoznajama, na tim višim kognacijama možemo u stvari graditi našu budućnost. Jer do sada sve što smo radili nije moglo niti mirisati na budućnost, jer smo sve što smo radili iz percepcije i perspektive prošlosti. Stoga sljedeća Kalpataru radionica je subotom i srijedom. 2 puta tjedno. Za one koji su slobodniji tijekom tjedna je u srijedu. Za oni kojima je subota neradna, subotom. Znači 2 puta tjedno imamo Kalpataru radionice od 10 ujutro do 6 navečer. Svi ste dobrodošli. Osim toga što mi odradimo to prema tim tehnikama koje nam je Samidži dao. Znači mi čim se toga prisjetimo, Samidžijeva energija je tu koja će pokupiti, koja će iscijeliti, koja će odmaknuti sve te negativne impresije koje su unutar nas. Na nama je da pristanemo na to. Da pristanemo da se oslobodimo toga. I u subotu, odnosno u nedjelju, znači subota i srijeda su radni dani, radne za radionice. Međutim, u nedjelju u 11:30 se ponovno nalazimo gdje dobivamo inicijaciju, gdje dobivamo daršan i jednu novu mogućnost, a to je da dobijemo odgovor iz Akaše. Znači imamo čitanje zapisa iz Akaše gdje možemo postaviti pitanje koje će nam osvijetliti ili budućnost, nešto što želimo razriješiti. Gdje će nam onda ta energija Kala Bhairave pomoći da sagledamo koji sljedeći korak trebamo napraviti. Naravno, zavisi od vašega pitanja. Znači, Kalpataru radionice, jedna mala novina je da imamo 2 puta tjedno, srijedom i subotom. Ako želite, ostavite link, ako želite sudjelovati, registrirajte se, ali mi ostavite porukicu da ste zainteresirani, tako da možemo biti u kontaktu. I onda u nedjelju se nalazimo za daršan, za inicijaciju i za jedan prekrasan događaj, ugođaj gdje puno ljudi, pa par stotine ljudi iz cijelog svijeta koji sjede na tim Kalpataru radionicama imaju svoja pitanja. Znači na pitanja gdje dobivamo odgovor direktno iz kosmičke biblioteke, kako bi Samidži rekao, gdje dobivamo odgovor koji će nas pogurati, pomaknuti sa mjesta i pomoći da ostvarimo ono što želimo. Evo, za sada toliko. Hvala na slušanju, na pažnji i do sljedećeg videa. Nityanandam.